Osjećam susramlje. Osjećam veliko susramlje. Ja vam i kao čovjek, onda kao političar, najviše volim kada je netko to što on jest i kada tako živi, tako se predstavlja, tako radi, tako djeluje. Andrej Plenković prvo imao je puno, puno godina na vlasti da je mogao donijeti zakon o hrvatskom jeziku. Most je na koncu bio za taj zakon jer smo mi jasno stali uz taj zakon. Njegova ministrica Opuljenka je odbijala Maticu Hrvatsku, ali HDZ, oni su vam domoljubi po potrebi. I to je ono što radi Plenković. Dakle, čovjek sada, prije izbora, iznenada se sjetio donijeti zakon o hrvatskom jeziku. I ono što je meni posebno degutantno, da on stavlja svoja usta blaženika Alojzija Stepinca. Dakle, Stepinac je bio blaženik koji je radije izabrao smrt nego li izdao ideale u koje vjeruje. Dakle, to je u Krista, u crkvu i u Hrvatsku koju je volio. A Stepinac ima mokre snove u Briselu. I to je čovjek koji od svog maturalnog rada, pa onda do padobranskog spuštanja, dakle preuzimanja HDZ-a, što nikom nije jasno u stvari kako se to i dogodilo, je čovjek koji samo radi za svoje sebične interese i sluša svoje gazde. I on da se uspoređuje, odnosno da uzima usta Stepinca, meni je to baš degutantno. Ne? Tako da mislim da je premijer potpuno pogubljen. Ovo su očajnički manevri koje on sada koristi, pokušava zaokrenuti desno kao da ga ljudi koji pripadaju politički desnici ili desnom centru nisu prozreli i mislim da je to pucanje prazno i da će izgubiti ove izbore.